Sljedbenici pravog puta, kako ih prepoznati? Prepoznaš li po lijepom ponašanju? Braćo moja draga, ova naša vjera, povrh svega toga što ima svoje principe velike od namaza, od posta, zekijata, ali jedan od najbitnijih principa vjere i istine jeste lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje pa čak prema nevjernicima, prema onima s kojima se razilaziš, prema onima s kojima nisi istomišljenik. Lijepo ponašanje. Zato svako od nas neka prispita sebe, svoje postupke, gdje je u pogledu vjeri, gdje je u pogledu sunneta Božijeg poslanika, gdje je u pogledu osobina u kojoj poziva islam. Koliko smo puta mi kroz predavanja kazali, braćo moja draga, ne smije niko pomisliti i ufurat se, pustio sam bradu, zavrnio sam nogavice, žena nosi nikab i eto ga u džennet. Znači, braćo moja draga, lijepo ponašanje je odlika ljudi koji su na istinu. Također, sljedbenici istine se potpomažu međusobno na putu istine. Potpomažu se, upotpunjuju se, prihvataju kritiku. Imate ljudi